Dakle, podvožnjak Vizetova i Supilova imamo pravomoćnu lokacijsku dozvolu, očekujem vrlo vjerojatno sljedeći tjedan raspisivanje javne nabave za glavni projekt, gdje je sve usuglašeno sa Hrvatskim željeznicama i Hrvatskim cestama. Dakle, mogli ste vidjeti neki dan. Zahvaljujem se gospodinu Leveriću, s kojim imam mjesečne sastanke. Naši timovi operativno rade konstantno oko svih stvari. Mogli ste vidjeti da proširenje istočne obilaznice treća i četvrta traka su potpuno usklađeni sa projektom podvožnjak Vizetova Supilova. Dakle, Hrvatske ceste su napravile projekt na način da su apstrahirali naš podvožnjak i da rješavamo cijeli taj kompletni dio grada i ulaza u grad.